Došli smo i do sportskih minuta Newsrooma. Uskoro će početi nova futsal sezona, a naš Antonio Baković ima gosta upravo na tu temu. Tako je, Anka, ostalo je još 20 dana do početka nove malonogometne sezone, sporta koji privlači sve više poklonika, ali prije natjecanja za bodove na Šalati će se održati revijalni uvod u novu sezonu, a tim povodom futsal Dinamo odigrat će utakmicu protiv jednog vrlo zanimljivog gosta iz Italije. Više o svemu reći će nam moj današnji gost Matija Đulvat, predsjednik futsal Dinama i njegov kapetan. Gospodine Đulvat, dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan i vama i vašim gledateljima i hvala vam na pozivu. Prije svega, evo, predstavite nam taj događaj, o kakvom se to revijalnom turniru događaju radi na Šalati. Pa, tradicionalno već Šalata po 6. godinu se organizira kao predstavljanje malo nogometne momčadi futsal Dinamo za narednu nadolazeću sezonu. U sklopu same Šalate i ove godine imamo, kao i prošle godine, se održava u dva dana. Znači, uz predstavljanje malo nogometne ekipe imamo i završnicu trofeja Dinamo. To su turniri koje opet organizira naš malo nogometni klub. Kroz ljeto se skupljaju na turnirima, na 7 turnira koji se održavaju u 5 gradova, se skupljaju bodovi. Najbolje ekipe koje skupe najviše bodova na tim turnirima dobiju pozivnicu za Šalatu i tu se onda u petak se odigraju četvrtfinalni, polufinalni dvoboji, znači polufinalni dvoboji žena i veterana, četvrtfinalni dvoboji u seniorskoj konkurenciji, muškoj konkurenciji, zatim i polufinalni dvoboji, također i polufinalni dvoboji nakon četvrtfinalnih dvoboja i na kraju ostanu, nakon petka ostanu samo finalne utakmice koje se onda odigraju u subotu. Početak 5, 6 i 7 sati, znači finale žene, finale veterana, finale seniora. Nakon toga slijedi veliki spektakl i glavna utakmica ove godine, gost je iz Italije, Milano Calcio Cinque, i bit će lijepa fešta sigurno. Nije ovo naravno prvi put, kao što ste sami rekli, da se ovaj turnir događaj odvija na Šalati. Kakva su iskustva iz prijašnjih godina? Ba, atmosfera fenomenalna, 6. godina da se Šalata održava i to je postao jedan, sigurno jedan od najvećih evenata uopće u sezoni. Na početku godine navijači, gledatelji, svi simpatizeri futsala, ali i ljudi koji žele doživjeti pravi jedan zagrebački ugoćaj gdje se napune sa energijom, znaju da početkom 9. mjeseca treba doći na Šalatu i jednostavno uživati u eventu koji će ih napuniti onda energijom za cijelu sezonu. Naši navijači tamo prirede spektakl koji igrači s protivničke ekipa dolaze na teren sa mobitelom i slikaju da imaju za uspomenu atmosferu sa Šalata. Da, zapravo neodvojivo je to navijaštvo, navijači od samog projekta Futsal Dinamo, to znamo. Prateći cijelu tu vašu priču, koliko očekujete navijača sada ovog, kroz ova dva dana? Pa ja se nadam da će opet biti puna Šalata. Da li će to biti 3-4 tisuće, koliko stane, 2,5? Vidjet ćemo. Malo nas i vrijeme zafrkava, ali imali smo mi Šalate po kiši gdje je došlo više od 2000 ljudi i sve jedno je bio ogroman spektakl. Meni je možda to jedna od najdražih Šalata koja se održala baš ta po kiši, jer to je bilo jedno iskustvo. Navijači su se skinuli i dve ekipe koje su bile na terenu nisu odlazile s terena ni da je bilo poluvrijeme i zbilja smo svi uživali i napunili se energijom. Ali velim, nadam se da neće padati kiša i da će taj broj biti puno veći i gledatelja i da ćemo svi zajedno uživati u lijepom vremenu i u lijepoj prirodi. Dakle, dobar futsal, dobra atmosfera, ali imali ste, bez obzira što ste naravno pozvali sve, što veći broj navijača da dođu na priredbu, ipak izdali ste jedno priopćenje uoči samog ovog turnira, poučeni nekim iskustvima iz prošlosti. O čemu se radi? Ba, dobro, to je jedna normalna komunikacija između kluba i navijača da pazimo šta radimo, da se ovo je bilo problem, su bile baklje koje nisu dozvoljene i onda kad se upale baklje dobije se prijava i to onda nije dobro za klub, slijede kazne i tako. Naši navijači znaju napraviti vrhunsku atmosferu bez toga i onda su između sebe poveli jednu akciju gdje vjerujem da ovaj god neće biti baklji, ali siguran sam i znam da sam razgovarao s njima da će opet napraviti jedan spektakl i da će opet koreografija biti predivna i zato pozivam sve da dođu i da vide i da uživaju.
Ajmo sad malo na ovaj regularni dio sezone, ovaj koji se bude, u kojem će se natjecati za bodove. Sad je neki pripremni dio, ako sam dobro shvatio zapravo, sezone. Sezona kreće za 20-ak dana. Zanima me zapravo, vi uvijek volite istaknuti svoju posebnu upravljačku strukturu zapravo u svom klubu i tu hijerarhiju. Međutim, koliko je novca potrebno vama kao Futsal Dinamu da preživite, izgurate jednu sezonu? Pa jednostavno je. Znači, mi svake godine izbacimo našu bilancu i ove godine za 2018. godinu je bilo 1.800.000 kuna je bila bilanca kluba. Ne? To je dovoljno za jedan amaterski klub na visokom nivou. Ako želimo nešto više od toga, i to je bilo kad smo imali ove godine skupštinu, ove godine je bila izborna skupština, ja sam rekao koliko ovaj klub želi dalje rasti i želimo postati profesionalni klub, onda nam je potrebno na još novu cifru, nam je potrebno još 2 miliona kuna kako bi mi mogli naše igrače onda ovoga adekvatno platiti, da oni budu profesionalci, da se bave samo sa tim. Jer trenutno oni su, svi ili su zaposleni ili studiraju, jednostavno ne mogu se posvetiti 100% igranju futsala. Ali mi kao klub ne postojimo tako dugo i već svake godine rastemo i ja vjerujem da ćemo dogurati i do toga da postanemo profesionalni klub. I mislim da ovaj grad i da klub i navijači to zaslužuju. Unatoč tome što niste, kako kažete, profesionalni klub, ipak ste prošle sezone završili na četvrtoj poziciji, respektabilnoj četvrtoj poziciji. Planira li se kakav iskorak u tom rezultatskom smislu za ovu sezonu? Pa je, ja ću reći da mi već 4 godine za redom gubimo u polufinalu. Sad, sretno, nesretno, od boljih i loših, i to je nekakav naš trenutni doseg do kud mi dođemo. Ne? Za nešto više potrebno su veća ulaganja možda u igrački kadar. Ove godine smo se malo pojačali po pozicijama, možda nismo doveli zvučna imena, ali popunili smo se tamo gdje možda smo prošle godine bili malo manjkavi i vjerujem da ova ekipa, od koje možda sad trenutno se i ne očekuje tako puno, jer je dosta i mlađa, dobili smo još jednog mladog reprezentativca, neki naši igrači su stasali to, mislim da ćemo ove godine biti jako opasni. Da li će to biti dovoljno za bolji rezultat nego prošle godine, to će pokazati teren, nećemo ništa unaprijed govoriti, vidjet ćemo, ići ćemo utakmicu po utakmicu, dobro se radi već sada na treninzima, atmosfera je dobra i ja vjerujem da će biti dobro. Kad govorimo o Dinamu u Zagrebu, teško je zapravo odvojiti to od onog velikog Dinama iz Maksimirske. Vidimo posljednje vrijeme ta momčad također niže odlične uspjehe, odlične igre. Što treba zapravo još Dinamu da bi, recimo, i Dinamo vratio svoju nekakvu bazu navijača kakvu imao prije i da bi atmosfera na Maksimiru zasad možda u budućnosti na nekom drugom stadionu bila pa barem približno ovako dobra kao što je na vašim utakmicama? Tko god je bio na utakmici Futsal Dinama zna o kakvoj atmosferi se radi. Pa ja mislim da su se neke stvari već i dogodile. Ja ne znam, sam ovdje bio prije 2 godine, pa i prošle godine, pa svake godine razgovaramo o istoj temi i mislim da se svake godine napravi korak više i mislim da navijači, ja ću krenuti od Bad Blue Boysa, sad dolaze na utakmice i da su oni ti koji su pokretači tih promjena i stvari koje su se pozitivne desile u Dinamu i mislim da se to za jedan klub, za jedan sport općenito je jako bitna atmosfera. I čim vi imate podršku od ljudi, to je jedna energija koja je potrebna i ekipi i sportskom kolektivu da bi on rasao. I to se vratilo i evo, Dinamo je, zahvaljujući tome, ja mislim po najviše, neke stvari su se još promijenile u klubu, pa i to poguralo malo klub prema naprijed, kao što su se promijenile i u reprezentaciji. I vidimo da se onda sa jednom pozitivnom pričom, pozitivnom atmosferom, s onime što je bitno, to je da su ljudi na tribinama, jer sport bez navijača to nikoga ne zanima, se može napraviti dobar rezultat i Dinamo to sad potvrđuje. To je nešto što su Bad Blue Boys i ostali navijači godinama govorili da je to potrebno. Je li u tom kontekstu, primjerice, povratak Zorana Mamića na mjesto sportskog direktora u Dinamu dobar potez ili loš? Pa ja mislim, moje mišljenje je da je to loš potez, ali ja ne sjedim tamo u upravi da bi ja sad odlučivao o tome. Ja mislim da to nije dobar potez za Dinamo, ali vidjet ćemo, opet će vrijeme će pokazati. Gospodine Đulvata, hvala vam na ovom razgovoru za N1 televiziju i naravno još jednom pozivamo sve gledatelje da dođu na Šalatu i da se sami uvjere o čemu smo mi ovdje sada pričali. Hvala vam lijepo. Hvala i vama i pozivam još jedan puta sve da dođu na Šalatu. Evo i kad dođu gore imaju majicu jednu za suvenir ako će biti, ako im se dopadne. Hvala vam lijepo. Hvala vama.